Za projekt obnove mjesnog doma i zgrade općine u Klakaru Ministarstvo zaštite okoliša i energetske učinkovitosti izdvojilo je 560 tisuća kuna. Radovi se obavljaju na hidroizolaciji, zamjeni podova, rigipsu, postavljaju se nova termoizolacija i stolarija. U Gornjoj Bebrini isto tako gradilište, i to na dogradnji mjesnog doma, investicije u koju će u konačnici biti utrošeno 1.700.000 kuna. Gosti su obišli novo izgrađenu osnovnu školu u Ruščici. Sredinom svibnja obavljen je tehnički pregled, a stigla je i uporabna dozvola. Općina Klakar još 2012. godine prema županijskoj skupštini uputila zahtjev, odnosno dopis, sa molbom da se u novu mrežu škola uvrsti nova osnovna škola u Ruščici. Taj prijedlog je prošao na županijskoj skupštini i kao takav je upućen prema Ministarstvu prosvjete. Nažalost, evo već prošlo je malte ne godinu i po dvije dana, nismo dobili ni županija, evo niti općina Klakar, nikakav odgovor. Mi živimo u toj nadi da će se u skoro vrijeme dobiti pozitivno mišljenje i da će evo škola u Ruščici postati samostalna škola. Nakon obilaska gradilišta, ko spomen obilježja poginulim hrvatskim braniteljima u Domovinskom ratu, položeni su vijenci i upaljene svijeće. Gosti obilježavanja dana općine bili su i predstavnici grada i županije, koja se, kako kažu, zalaže za ravnomjerni razvoj svih općina. Ova općina je na dobrom položaju obzirom da se zona ove općine nalazi uz samu luku Slavonski Brod i tu je preko 100 hektara ostavljeno za zonu. Upravo u ovom trenutku zajedno s općinom razmatramo mogućnosti kako privući investitore u ovu zonu i evo pomažemo općini u prijavi ove zone na različite projekte, a i među ostalim i na samo sufinanciranje od strane Brodsko-posavske županije. Realni općinski proračun je 3 milijuna kuna, kao općini od posebne državne skrbi godišnje to iznosi 4,5 milijuna kuna. Takav iznos ne daje previše prostora za financiranje željenih razvojnih projekata, stoga se svi projekti apliciraju prema ministarstvima i strukturnim fondovima Europske unije. Tako je gotova kompletna dokumentacija za projekt izrade ekološke javne rasvjete na području cijele općine. Mi imamo već gotove projekte, konkretno kanalizaciju za sela Gornja Bebrina, Klakar, Donja Bebrina, dakle građevinsku dozvolu i također imamo namjeru kandidirati, evo kad se nam se pojavi prigoda, prema strukturnim i kohezijskim fondovima Europske unije. Imamo još nekih i drugih ideja, prvenstveno oživljavanje i izgradnje infrastrukture u zonama, velikoj zoni Jelas u Ruščici koja se proteže na 140 hektara, manja zona koja se Biđevi koja se proteže na 15 hektara. Evo, cilj nam je probat upravo iz tih strukturnih fondova privući sredstva, stvoriti uvjete da nađemo potencijalne ulagače, ali evo, po mogućnosti onih proizvodnih djelatnosti koje će stvoriti nova radna mjesta i evo da probamo kroz taj vid ne samo zaposliti naše stanovništvo, nego da probamo i mlade zadržati ovdje. Obilježavanje dana općine nastavlja se u subotu kada će organizaciji ekološke udruge Bacalica u Donjoj Bebrini biti organizirana fišijada.